Dobrodošli u Rakovicu, kontinentalnu turističku destinaciju bogatu lijepim pejzažima, šumama, speleološkim objektima, smještenu u najjužnijem dijelu Karlovačke županije, na pola puta između Zagreba i Jadrana. Kao naselje Rakovica se pojavljuje u srednjem vijeku. Kasnija turska osvajanja opustošila su taj kraj, a veliki preokret u Rakovici počinje ratom za oslobođenje od turske okupacije na kraju 17. stoljeća. Kada su konačno Turci istirani iz tog područja, Rakovica započima svoj novi povijesni razvoj kao novo utemeljeno naseljeno granično područje s Turskom Bosnom, dakle kao krajiška vojna općina, s vojnom obvezom žitelja da služe na graničnoj crti. Osim od krajiških vojnih plaća, narod je živio uglavnom od poljodjelstva i stočarstva, sitne trgovine i prometa. U kasnijoj povijesti Rakovica je poznata i po Rakovičkom ustanku 1871. godine pod vodstvom Eugena Kvaternika, sa ciljem osamostaljenja i neovisnosti od austro-ugarske vladavine, pa stoga osnovna škola u Rakovici nosi njegovo ime, a spomenik krasi centar Rakovice. Nakon Drugog svjetskog rata, točnije 60. godina 20. stoljeća, gradnjom prometnice počela je prometna i turistička afirmacija ovog prostora. Takav razvoj, nažalost, prekinuo je Domovinski rat kada je ovaj prostor ponovno okupiran, sustavno i s ciljem uništavan i razaran. Tek nakon 1995. godine počinje obnavljanje obiteljskih, vjerskih i gospodarskih objekata, a turizam postaje glavni pokretač gospodarskog i socijalnog razvoja općine. Razvijaju se i mala poljoprivredna seoska gospodarstva, uzgajaju se krave, ovce i koze. Prave se nadaleko poznati rakovički kuhani sir i sir škripavac, koji su u konačnici namijenjeni turistima kao jedan od izvornih autohtonih domaćih proizvoda. Gastro ponuda na području općine Rakovica vrlo je kvalitetna. Jela po narudžbi, jela sa roštilja, jela od divljači, gotova jela, jela ispod peke, pastrvu na razne načine i vrhunske pice poslužit će vam diskretni i gostoljubivi konobari u lijepo uređenim interijerima ili na terasama rakovičkih restorana i bistroa.
Ujedno je i to jedan od razloga zbog kojih je Rakovica destinacija koja ostvaruje najveći broj noćenja u kontinentalnom dijelu Hrvatske. Smještaj možete potražiti kod privatnih iznajmljivača. Do sada su 104 tako registrirana domaćinstva koja raspolažu uglavnom smještajem prve kategorije. Osim soba i apartmana, kvalitetan smještaj nudi vam i 5 prenoćišta, hotel i 2 autokampa. U autokampu Korana, na uređenom prostoru od 35 hektara površine, može se smjestiti 550 kamp jedinica, šatora, kamp prikolica ili kampera. Isto tako, kamp raspolaže sa 47 bungalova, restoranom, kafe barom, trgovinom kao i ljetnom pozornicom. Autokamp je otvoren od Uskrsa do početka listopada. Nešto manjeg smještajnog kapaciteta je i autokamp smješten na raskrsnici puteva prema Bosni i Hercegovini. Njegovanje tradicije prisutno je kroz djelovanje kulturno-umjetničkog društva, koje svojim djelovanjem želi izvući iz zaborava i obnoviti folklorne vrijednosti Rakovice prenošenjem pjesama, plesova i običaja na mlade naraštaje. Šetnica kanjonom Korane od autokampa do ostatka utvrde starog grada Drežnika, koji datira još iz 11. stoljeća, pomoći će vam da upoznate dio povijesti koja je obilježila razvoj mjesta, a sama utvrda kao takva proglašena je zaštićenim spomenikom kulture. Dio tradicije Rakovice